trenutku on vidi da se može konzultirati što je njegova budućnost. Draga mladosti, dragi i poštovani predstavnici srednjih škola, poštovani gosti na današnjoj manifestaciji Dani srednjih škola, koja je već evo tradicionalna manifestacija koju organiziramo. Cilj ove manifestacije je da pomogne upravo vama, vama učenicima koji ste danas pred prvim životnim izborom, ja bih se usudio reći izborom koji će u nekom smislu i odrediti daljnji tijek i vašeg obrazovanja i vašeg života. I zbog toga je uloga nas koji smo u sustavu nadređeni i školama u kojima vi jeste, da vam pomognemo prilikom tog izbora. Puno sretnih lica, zadovoljnih, a i onih koji su malo zamišljeni, jer sigurno je pred vama jedna... Čestim i to želim, ja sam uzeo mikrofon, želim što bliže vama doći, dragi mlade prijateljice i prijatelji. Ovdje za jednu izjavu medijsku, radijsku, uvaženi novinar me pita, pa svim mjesecu vrlo često si sa mladim ljudima župane. Pa da, svima mjesec je mjesec mladosti, mjesec cvijeća. S druge strane, mladi ljudi, u ovom slučaju vi, osmaši koji završavate osnovno školsko obrazovanje, roji vam se milijun misli u glavi. Što i kako dalje? Što izabrati? Što je moja aspiracija? Što ja to želim? Nisam još potpuno siguran. Ne znam. Pitam, ne mogu se snaći. E pa zato je tu Splitsko-dalmatinska županija da organizira ovakvu manifestaciju. Pred vama je preko 40 ovih štandova gdje se možete upoznati sa svim onim što vi želite, što preferirate i što u konačnici vam je želja da u buduće radite. Naime, kroz osnovno školstvo svi su prošli jednakim stazama. Sada već vi osmaši, dragi, dolazite na raskrižje kojim putem usmjeriti svoj život. Zato vam pomažemo, zato smo semafor na tom raskrižju, da vam kažemo, idi, prijatelju, ovim smjerom ili idi ovim smjerom. Što ti želiš, koji ti je put draži, na tebi je da izabereš. Naravno, zato, evo, ove godine po četvrti put organiziramo. Želje nam je da kroz srednje škole organiziramo i međunarodni rad na području Splitsko-dalmatinske srednje škole. Po uzoru na naš medicinski fakultet, koji je evo prošli dekan uveo, i danas već imamo 300 studenata iz svijeta koji u nas studiraju. Dobro. Da, vi. Jako.
nadam se i zdravo dok ne dođe. Thank you.